Jest to się start. Drugi skupiny 800 metra juniorke. Cepelna, Vudić, Glas, Dovša, Jambrašić, Šarić, Gajdoš, Sado, Vugić i Mijeković. Hvataju 2 minuta 21.76, vrijeme Josip Cetić iz prve skupine. Na bacanju kugle, natjecanje se bliži kraju, još samo nekoliko bacačica, treba ući u krug, a iduća na redu je Marija Balenović. Jelo to bila ženska dnes, Damir Pesak, Damir Peruške, dođe na ovu skupu. Sada već možemo potvrditi u natjecanju bacanja kugle, danas je pobjednica Marija Tojić, a sada ima još jednu priliku da poboljša svoj rezultat iz prije 14.8.